razliku da ih se dodatno oporezuje, a vani su otišli upravo zbog toga jer nisu imali posla prilikom za kupu. Porez se mora platiti, oko toga nema dvojbe, ali isto tako porez treba biti pošten. Ako je jedan od temelja za obračun poreza pitanje gdje živiš, pa ako neko radi, primjerice u Njemačkoj, pa onda ako znamo da baš ako imaš stalni radni odnos, ne možeš za vrijeme radnog odnosa boraviti u Hrvatskoj, onda je pitanje koliko je takav način obračuna poreza zakonit i u skladu sa europskim pravom. Ali to je pitanje koje izričito treba postaviti ministru Mariću i na koje on mora izričito odgovoriti na temelju kojih propisa provodi se ova akcija.